Ja bih puno više voljela da nije bilo potrebe sazivanje tematske sjednice Odbora za gospodarstvo, ali pred jedno dva tjedna sam tražila sazivanje tematske sjednice Odbora za gospodarstvo sa jednom jedinom temom, a to je stanje energenata u Republici Hrvatskoj. Dakle, rat u Europi je činjenica, zaista znamo da će to trajati, znamo da će mirovni procesi dugo trajati, a jedna od tema Odbora za gospodarstvo zaista mora biti da dobijemo pravilnu, točnu informaciju kakvo je stanje sa zalihama energenata, za koliko dana mi to imamo i što ćemo dalje činiti da se ne bih doveli u neke neprilike. Pri tom prvenstveno je riječ bilo o nafti, bilo je riječ o plinu, odnosno tražila sam vezanu uz naftu, vezanu uz plin i vezanu uz električnu energiju, a onda se je još jedan energent zaista tu je i važan, a to je ugljen, mi još uvijek imamo jednu termoelektranu na ugljen. One odgovore koje želim dobiti su sljedeći, kako je stanje u ovom trenutku, želim znati koliko je to domaće proizvodnje i da li ima mogućnost povećanja domaće proizvodnje. I jedno od pitanja da li je došlo vrijeme ili da li će doći uskoro vrijeme aktiviranja članka 26 Zakona o energiji. O čemu zapravo konkretno govorim i zaista ću nastaviti biti kratka. Kad je riječ o električnoj energiji, to se pokazuje da mi imamo negdje više od 50% domaće proizvodnje, negdje oko četvrtine je iz nuklearke Krško koja je isto, a otprilike je 26 do 27% iz uvoza. Kad je riječ o nafti, naravno, glavnina nafte je iz uvoza i tu zalihe govore o tome da nafte, da lož ulja i svega ostalog imamo zaista zalihe desetak dana na, dakle, pojedinačne koji su na pojedinim benzinskim pumpama, ali tu se otvara ključno pitanje, negdje oko 500 tisuća tona nafte je godišnja proizvodnja u Republici Hrvatskoj, što se s njom dešava, gdje se ona prerađuje, zašto se prerađuje negdje drugdje i da li se ona može prerađivati tu i u odnosu na to aktivira članak 26 kada država u takvim situacijama ne izvozi tako nešto. Treća tema je tema plina, dakle, ono što smo mi cijelo vrijeme imali jednu od velikih otegotnih okolnosti da smo bili vezani uz ruski plin, ali ne smijemo zaboraviti da smo mi 2018. godine kupili, odnosno INA je kupila, INA Eni, to je ona tvrtka koja se bavila plinom na plinskim postrojenjima u Jadranu. Sjetite se one nesretne platforme Ivane koja je netragom nestala i želim dobiti informaciju koliko godišnje proizvodimo domaćeg plina, da li to možemo povećati i da li sve ono što je na LNG-u ide zaista za neke druge zemlje i koliko tu treba ostati u Hrvatskoj, jer su se, recimo, mađarski ministar vanjskih poslova se nedavno hvalio da zahvaljujući LNG-u i Mađarska će dobiti plin koji nije samo iz Rusije nego negdje drugdje. I onda se otvorila još jedna tema za koju sam mislila da je nekako sporednija, a to je ugljen. Dakle, cijena ugljena na tržištu su nas porasle tako jedno 6 puta, a mi još uvijek imamo termoelektranu Plomin koja je na ugljen. Sve odgovore na sva pitanja koje sam i ovdje postavila, probala reći čemu je riječ, želimo dobiti na tematskoj sjednici Odbora za gospodarstvo, želimo to dobiti i napismeno. Ne zato što želite bilo kog niti plašiti, niti bilo šta, ali situacija je ta takozvana nova normalna, totalno nenormalna i mi kao država i kao članica Europske unije moramo imati jasno razrađenu i taktiku i scenarije kako se ponašati u pojedinim vremenima.